samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Mlad mjesec u Jarcu, utice i do kraja sedmice, astrolog Irena Dumančić baranja Treća dimenzija. 2. januara je bio prvi mlad mjesec u novoj godini, pa želimo svima puno veselja i novih sretnih početaka. Mlad mjesec je vrijeme kada nešto sijemo što će kasnije uroditi plodom. Jarac je znak uspona uspjeha napredovanje karijere, ambicije, truda, upornosti, rada, poretka, strukture, građenja, autoriteta, vlasti i mudrosti. Možemo potražiti novi posao i početi raditi stvari koje će uroditi uspješnom karijerom i usponom na društvenoj ljestvici. Vrime ovo za građenje vlastitog autoriteta i pozicije moći, da budemo glas kojeg drugi slušaju i poštuju. Možemo uspostaviti redije i strukturu u područjima života gdje ona nedostaje, a oni koji ne znaju šta bi, ovaj mlad mjesec će pomoći za prenalaženje vlastitog životnog puta. Početak je ovo izgradnje svoje ličnosti. Jerac je zemljani kardinalni znak vezan u strajnost čvrste strukture, pa je za utiskivanje namjere za postizanje cilja najbolje koristiti kristale, pogotovo one koji imaju oblik planine ili piramide jer asociraju na usponi uspje ili kamenje kao elemente zemlje. Može se koristiti i Gavran vopero. Gavran je simbol Saturna koji vlada Jarcem. Uzmimo kristal i kamen u ruku i zagledajmo se u njega, ne bi li uočili njegovu esenciju. To je ona svjetlost koja obavija kristal, a koju možemo uočiti ako se zagledamo u kristal perifernim vidom. Udahnemo kroz usta esenciju u treće oko i u trećem oku vizualizujemo svoj cilj. Nakon toga vizualizaciju iz trećeg oka prebacimo izdahom u kristal ili kamen. Dok vizualiziramo u trećem oku, možemo slobodno disati, ne treba zadržavati da. Nakon toga možemo mašući gavranovim ili vraninim perom raspršiti naš cilj prema univerzumu na ostvarenje. Od božanstava se prizivaju Saturn, Pan kao i božica Atena za mudrost, red i poredak, te božica Nika, odnosno Viktorija za konačan uspjeh i pobjedu. Mlad mjesec u Jarcu najjače djeluje na same Jarčeve, a donosi uspjeh bikovima, djevicama, škorpijama i ribama i onima naravno koji imaju naglašen neki od tih znakova. Astrolog Irena Dumančić-Baranja Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.